članica evropske izbore, ali ste isto dobili zastupnik u Saboru. Sjedite li vi na neki način na dvije stolice kao i svi drugi koji su na... Ne, gledajte, ja ponovit ću za svoj ulaz u Hrvatski sabor, dakle bio sam na 13. mjestu i izabran sam preferencijalnim glasovima izravno od birača i na tome sam zahvalan i ponosan. Ja ću djelovati i dalje dok god mogu i na ovaj način, a kasnije ćemo vidjeti nakon održanih izbora na koji način ću ja nastaviti služiti, to ću ja odlučiti u dogovoru sa svojom obitelji. Pa ne vidim kako, vidite sami kako izgledaju liste, dakle nema prepreke da ja budem kandidat. Premijer Plenković je nositelj liste HDZ-a, prema tome, evo, rekao bi da zakon, možda trebamo razmisliti o promjeni tog zakonskog modela, ali ne vidim ništa za sada sporno.